Prošle nedelje smo govorili o krštenju Duhom Svetim, ili biti kršten Duhom Svetim. Naime, malo ću napraviti digresiju, vidjeli ste prvi četiri kandidata koji će se krstiti 13. sljedeće nedelje ćemo vidjeti druga četiri gdje će dati svoje javno svjedočanstvo. Naime, to je volja Božja da se radost spašenosti dijeli s drugima. Međutim, da bi se sve to dogodilo, mi moramo imati određenu snagu. Danas ćemo se razmatrati što to znači snaga Svetoga Duha. Je li mi uopće kao djeca Božja u naše vrijeme imamo tu snagu ili je to izmiksano sa našom ljudskom i snagom i potencijalima, o tome ćemo kasnije. Kao što sam počeo prošle nedjelje, smo govorili o kršteni ili krštenju Duhu Svetome ili Duhom Svetim. Naime, Duh Sveti je osoba. Znate, naježim se kad neko kaže Duh Sveti je sila. On nije bezlična sila, on je osoba. On je onaj koji prosljeđuje Božju snagu djeci Božjoj. On je onaj po kojemu su otac i sin u djeci svojoj i sa svojom djecom. On je onaj po kojemu otac i sin čine svoje djelo u nama i kroz nas prema drugima. On je osoba. Nije bezlična sila, nije samo neka snaga i to je degradiranje osobe Duha Svetoga. Govorili smo o krštenju, znači kada si uronjen u njega, kada jednostavno on te prožme, kada te cijeloga ispuni, onda više nema tebe nego on. Onda ti prirodno počinješ činiti djela Božja, počinješ se ponašati kao dijete Božje, iz tebe izlazi i plodovi i darovi Duha Svetoga, jedno bez drugoga ne ide. Tko to razdvaja, taj je već ostao bez Duha Božjega, jer Duh Sveti se kirurški ne secira. Plodovi i darovi idu zajedno. Plodovi su uvjet, znači oni su dokaz promijenjenosti karaktera, gdje čovjek od staroga postaje novim, a te plodove proizvodi Duh Sveti. Darove onda je kada, kako i kome hoće, to smo rekli prošli put, 1. Korinčanima 12. A danas ćemo se baviti snagom. Zamolim vas da ustanete i da zajedno pročitamo jedan kratki tekst koji je u Djelima 1.8. Kaže ovako: ali primit ćete snagu, pošto Duh Sveti dođe na vas, pa ćete mi biti svjedoci u Jeruzalemu, u svojoj Judeji, Samariji i sve do kraja zemlje, reći Gospodnja. Zauzmite vaše mjesta. Možda su učenici pitali, a čemu nama treba snaga da bi svjedočili o Isusu? Otvorim usta, ono što znam, to ću govoriti. Znate, ima istine u tome. I moram nažalost reći da najveći dio kršćanstva današnjice upravo je na toj razini. I onda svjedočenje o Kristu se sroza na razinu ono kad razgovaramo o nekim društveno-političkim, gospodarskim, sportskim i inim događanjima u društvu. I onda to nema skoro nikakav utjecaj na slušatelja, na osobu nasuprot tebe. Još jedna informacija u nizu. Međutim, on ovdje kaže, primit ćete snagu kada Duh Sveti dođe na vas i tada ćete biti moji svjedoci. To što sam malo prije rekao, kada Duh Sveti uđe u tvoj život, kada on preuzme tvog unutarnjeg čovjeka i tvoj unutarnji čovjek vanjskog tjelesnog čovjeka, tada ti drugoj ne možeš nego govoriti o onome koji je u tebi. Tada ti ne možeš činiti ništa drugo nego ono djelo i ona djela onoga koji je u tebi. Drugačije ne možeš. Međutim, u našim kršćanskim životima se događa puno toga. Mi dokazujemo da možemo puno toga, ali onda su i takvi rezultati u našim životima, takve su i posljedice. I znate što je najveća posljedica našeg, ja ću reći, slabo duhovnog stanja?
prečesto žaljenje glede svega, svačega i sviju. Teško nam je. Opet nevolje, opet krize, opet ograničenja. Ne možemo. Vodimo borbe. Rušimo utvrde. I pitamo se gdje su tu utvrde. Izbacujemo razne riječi, fraze, zapovjedamo, skačemo i ne znam što. Stanje nam se ne popravlja. To je sve ljudska razina. To je sve ljudska razina. Kad Isus ovdje kaže da se ne može biti njegov svjedok, da se ne može govoriti njemu u prilog, da se ne može biti svjedočito njemu bez snage Duha Svetog, on je znao što kaže. Pavao u 1. Korinčanima kaže, glede svoga propovjedanja, mislim da je drugo poglavlje 1. Korinčanima, gdje kaže, nisam došao se nadmudrivati, nisam došao sa sročenim lijepim govorom, nego moje propovjedanje je prožeto snagom Duha Svetoga. Zašto? Da vaša vjera na temelju te izrečene riječi u kojoj je snaga Duha Svetoga vas osposobi za jedan plodonosni, učinkoviti život. Idemo na drugi slučaj. Kad Isus učio, recimo kad je završio govor na gore, kako završava tamo Matej 7, mislim da je 28 ili 29, kako završava tekst? Narod je prepoznao da on govori kao onaj tko ima što? Vlast, autoritet. Narod je prepoznao. Narod je prepoznao. U njegovoj izgovorenoj riječi je bila snaga. U njegovom pogledu je bila snaga. U njegovoj gesti je bila snaga. U njegovom djelovanju je bila snaga. Ne bilo kakva, nego božanska snaga. Pa kakva je to onda snaga, božanska snaga? Ona koja kontrolira, koja nadječava snagu zla i zloga. Sveto pismo kaže, cijeli svijet je u vlasti zloga. A Isus kaže, on protiv mene ne može ništa. Riječ Božja kaže, jači je onaj koji je u vama, nego onaj koji je u svijetu. Pa zašto se onda događa, dragi moji, da ovaj koji je u svijetu nas tako često navuče da radimo ono što on hoće? I onda, joj, jadni smo, slabi smo, nemoćni smo, neplodonosni smo, nezadovoljni smo i tako dalje, a raduje se on. Žalosti se Gospod, a mi gubimo i patimo. Je li to volja Božja? Nije. To nije volja Božja. Zašto se to događa? Jer govorimo o onome čiju snagu nemamo. I kad nemamo njegovu snagu, valja to nadomestiti nečime. Pa onda idemo vlastitim snagama. Uzaludan trud. Mi imamo Bogu izabran narod Izrael. Oni su imali najbolje prilike dokazati da čovjek vlastitim ljudskim snagama ne može zadovoljiti Božje standarde. Da ne može on izvršavati naputke riječi Božje, reći ćemo mehanički, ili sad mi se prohtjelo. Znači, to je snaga nadnaravna. Znači, snaga Duha Svetoga je nadnaravna, nadprirodna. Znači, to je daleko iznad našeg naravnog i prirodnog. I zato u krštenju Duh Sveti svojom snagom preuzima tebe ljudskoga, naravnoga i daje ti nadnaravno. I to se očituje u tvom životu. Onda s lakoćom ćeš ljubiti, s lakoćom ćeš oprostiti, s lakoćom ćeš pomoći, s lakoćom ćeš navještiti radost u vijest. S lakoćom će se događati kroz tebe takvo djelovanje da će ljudi oko tebe to osjetiti, doživjeti. Ali mi uživamo kad moramo uložiti napore. Onda se osjećamo što? Vrijednima. Slava nama. Osjećamo se vrijednima. Mi smo nešto učinili. E to je problem. To bit ćemo malo kasnije. Kada snaga Svetog Duha ima mjesto u tvome životu, onda se sve događa s lakoćom. I tko kaže da mora biti muka, taj onda nije iskusio snagu Božju. Nego vlastitom snagom i vlastitim potencijalima i vlastitim svim svojim resursima pokušava ugoditi u Bogu. I strpit ćeš se, umorit ćeš se, iziritirat ćeš sebe, više gore od toga je sve oko sebe.
Ta snaga je stvaralačka. Ta snaga nadvladava smrt. Efežanima 1, tamo od 15, kad kaže da nam je dao snaga na raspolaganju, kaže ona koja je Krista uskrsila od mrtvih. To je snaga koju Duh Sveti daje, božanska snaga koja tebi i meni i nama na raspolaganju. Imamo li razloga biti zabrinuti? Imamo li razloga dozvoliti tjeskobi da nas prožima? Imamo li razloga biti onako ubijeni u pojam da smo nitko i ništa? Nemamo. Imamo, ako nemamo Duha Svetog i božansku snagu njime je datu nama. Ali ako imamo, onda razloga nema više za strah, tjeskobu, brigu, neizvjesnost, pitanje hoće li, neće li i tako dalje. Znači, snaga koja daje život, snaga koja stvara, snaga koja nadvladava smrt, snaga koja uskrisuje, snaga koja ozdravlja, snaga koja hrani, snaga koja ruši i miče sve zlo i sve đavolsko. Snaga koja je njega ograničava. Vi znate da je đavo ograničen snagom Božjom. Bog njemu ne dozvoljava da radi što hoće. Da je pod đavolovom, inače njegovo još jedno od imena je destruktivnost, uništavanje, uništava sve dobro. Da ga Bog nije obuzdao, ne obuzdaje, ne bi bilo nikog od nas. On bi uništio sve, jer to je njegova želja. Znate zašto? Jer on zna da njegovo trajno mjesto je u ognjenom jezeru. On zna da ne može promijeniti svoju sudbinu, pa kaže kad je već ja idem tamo, idem povući što veći broj Božjih stvorenja sa sobom. Idem što veći broj njih prevariti i povući za sobom da oni pate, kada ću ja ću patiti vječer i kada oni pate sa mnom. I uspijeva. I mi kršćani puno puta na neki način mu olakšavamo. Jer snaga koja nam je data na raspolaganje, mi ju nekako ignoriramo, lišavamo se nje. Pa kakva je to snaga? Sad sam samo nabacio nekoliko tih primjera, ali idemo jedan drugi tekst koji će nam pripomoći. To je Djela 3, 1 do 16. Pažljivo slušajmo ovaj tekst. Znači, Djela 3, 1 do 16. Petar i Ivan ulazili u hram na molitvu u 9. sat, upravo kada su ljudi nosili nekog čovjeka hroma od rođenja. Ovoga su svaki dan postavljali pred hramska vrata, zvana Krasna, da bi mogao iskati milostinju od posjetilaca hrama. Kako ga opazi Petra i Ivana, koji su upravo htjeli ući u hram, zamoli ih da mu dadnu milostinju. Petar zajedno sa Ivanom uperi un pogled pa mu reče: pogledaju nas. I on ih pomnjivo promatraše u iščekivanju da će od njih nešto dobiti. Tada mu reče Petar, slušajte dobro, to će biti danas srž našeg govora. Tada mu reče Petar: ja nemam ni srebra ni zlata, ali što imam, to ti dajem. U ime Isusa Krista Nazarečanina, ustani i hodaj. Ujedno ga uhvate za desnu ruku, te ga podigne, a njemu odmah učvrsno stopala i gležnji, pa skoči, stane i počne hodati. Zatim s njima uđe u hram, hodajući, poskakujući i što je radio? Hvaleći Boga. Kada Duh Sveti radi, onda onaj u kojem čijem životu se to dogodi, on nema druge nego hvali Boga. Tako ga je sam narod vidio kako hoda i hvali Boga. Ljudi prepoznaše da je to onaj koji je radi milostinje sedio na krasnim vratima hrama, te bi jahu preneraženi i izvan sebe od čuđenja zbog onoga što mu se dogodilo. Kako ozdravljenik nije ostavljao Petra i Ivana, sav se narod preneražen strča k njima u trijem zvani Salamonov. Kad to vidi Petar, progovori narodu, pogledajte, hrabrog Petra. A što je se dogodilo s njime kada je Krist bio uhićen? Žene su mu utrle strah u kosti. A, glas te odaje, mi smo te prepoznali. Ma ne poznam ja toga čovjeka. A sad ovdje kaže, kad to vidi Petar, progovori narodu. Izraelci, zašto se čudite ovomu? Zašto ste uprli pogled u nas kao da smo mi svojom snagom ili pobožnosti učinili da ovaj može hodati? Pazite, snagom i pobožnosti. Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, Bog otaca naših,
proslavi svoga slugu Isusa, kojega ste vi predali, kojega ste se odrekli pred Pilatom, kad ovaj bijaše odlučio da ga oslobodi. Vi ste se odrekli sveca i pravednika, tražili ste da vam se kao milostni dar dade jedan ubojica, a začetnika života ubiste, koga je Bog uskrisio od mrtvih, tomu smo mi svjedoci. Zbog vjere u njegovo ime, upravo je njegovo ime očvrsnulo čovjeka koga vidite i poznajete. Da, vjera koja dolazi od njega vratila je ovomu potpuno zdravlje na očigled vas sviju. Ne znam, kada čitam riječ Božju, da li se zaustavimo, obratimo pozornost na svaki dio, segment riječi Božje, jer ona nadopunjuje jedna drugu i dobiva cjelovitu sliku. Ono što sam rekao, danas ćemo se baviti, svi znamo ovaj događaj. Fascinira nas, oduševljeni smo. O, kad bi se to događalo danas. Ja mislim da bi dvorište bilo premalo za ljude koji bi se stjecali ovdje, kad bi čuli događa se ozdravljenje, događa se oslobođenje, događa se hranjenje potrebitih i tako dalje. Ja mislim da bi bilo prevelika količina ljudi. Digresiju ću napraviti. Došla mi je sad na ovo. Kada je snaga Duhom Svetim na djelu, onda se događa suprotno ono što, suprotno od onoga što mi radimo danas. Što mi radimo danas? Mi danas trčimo za ljudima. Mi danas hvatamo ljude za rukav. Mi danas razmišljamo na koji način doprijeti do ljudi. Daj da nađemo primjerene metode u vremenu u kojem živimo. Znate što je to dokaz? To je dokaz, da slušajte dobro, da snaga božanska Svetim Duhom nije našla svoje mjesto u našim životima. Isus, kada je bio kršten, što se dogodilo? Duh Sveti je došao na njega. Duh Sveti ga odveo u pustinju. Zašto? Jer Isus je fizički bio odvojen od Oca, o tome sam govorio. I Duh Sveti je poveznica između Oca i Sina. I Otac je Duhom svojim činio svoje djelo kroz Sina prema ljudima. Što se dogodilo u Isusovo vrijeme? Vidjet ćemo kasnije u djelima apostolskim što se dogodilo. Tko je trčao za kim? Isus za narodom ili narod za Isusom? Nećemo odgovor. Tko je trčao za kim? Narod je trčao za Isusom. Uzmite vrijeme pa malo čitajte pažljivo djela apostolska. Jesu li apostoli trčali za narodom ili narod trčao za njima? Znate, u petom poglavlju djela apostolskih piše da narod, što je radio? Iznosio je bolesnike na ulicu. Kada bi Petar prolazio i kada bi njegova sjena pala na bolesnika, bolesnik bi što? Ozdravio. Što je snaga Svetoga Duha? Ljudi, to je za nas fascinantno. To nama djeluje kao znanstvena fantastika, apstraktna. A Isus kaže, to ti je dostupno sada. Evo, u ovom trenutku to možeš doživjeti. Kao što rekao, vraćamo se na izjavu Petrovu, gdje Petar njemu kaže u 6. vrsti, ja nemam ni srebra, ni zlata, ali što imam, to ti dajem. U ime Isusa, Krista Nazarečanina, ustani i hodaj. Koje li snage? Čovjeku se čvrsnula noge, čovjek je skočio, slavio Boga, svi su bili preneraženi, šokirani. Je li tako što moguće? Isus je to činio. Gledajte da Petar to čini. Pa je li to moguće? I da ćemo se baviti malo o ime. Ono što imam, to ti dajem. Što mi to imamo? Što imaš to za dat? Smo kad razmišljali što to mi imamo, čime je naša nutarnja riznica napunjena? Ne zaboravite Isusovu izjavu da ono čime je tvoja riznica ispunjena, to i na tvoje usta izlazi van i to sakrit ne možeš. Bog će dozvoliti situaciju da ono čime si ispunjen, to prije ili kasnije će izići van. Je li to čisto, je li to prljavo, je li to dobro, je li to loše, to će izići.
To je Božje načelo, ti ga zaustaviti ne možeš. Kogu god se upirao, stavit ću flaster na usta. Tako će ti se napuhati da će flaster puknuti i morat ćeš reći ono što je u tebi. Što to imamo da možemo ponuditi ljudima danas? Petar kaže, ja nemam ono što ti očekuješ. Ja nemam materijalna dobra. Ali ono što imam, to ti dajem. U Isusovo ime ustani i hodaj. Znate, sad dolazimo ovdje da mi možemo dati dva sadržaja. Jedan sadržaj je da damo ono čime smo mi ispunjeni i ono što je naše na ljudskoj razini. To je prvi. Drugo što možemo dati je ono što je od Duha Svetoga i Duhom Svetim u nama. A to je božansko. I sad se postavlja pitanje. Je li moje, kada otvorim usta, kada pristupim osobi, kada pokušam nešto djelovati, je li to ljudska razina djelovanja ili je to božanska razina djelovanja? Božanska razina djelovanja se očituje isključivo Duhom Svetim i snagom, a to je božanska snaga koju On tebe daje i koja kroz tebe čini njegovo djelo u ljudskim životima. I sad nastaje problem. Ja znam da ste vi svi na YouTube-u gledate, možda slušate razne ljude koji danas pokušavaju dočarati silu Božju, imitirati, proglašavati, ne znam, blagosiljati. Kaže, sestro i brate, blagosiljam te. Ja kažem, čime me blagosiljaš? Pa blagosiljam te! A što je sadržaj tog tvog blagosiljanja? Izjava blagosiljam te nema nikakve vrijednosti ako iza toga ne slijede nešto konkretno. Čime ti mene možeš blagosiljati? Čime ja tebe mogu blagosiljati? Znate čime? Plodovima koje Duh Sveti u tebi stvara. A to je ljubav, to je mirotvorstvo, to je krotkost, to je blagost, to je izdržljivost. To su sve one plemenite vrline koje pozitivno utječu na tebe, koje čine dobro prema tebi, koje odobrovljavaju tebe. Ne mogu, jezik preuzima nešto drugo. Razumijete li? Što je to čime ja tebe blagosiljam? Izgovoriti blagosiljam je suhoparno koje za toga nešto ne slijedi. Blagosiljam te kad ti opraštam. Blagosiljam te kad ne tražim svoje. Blagosiljam te kad ti dajem. Blagosiljam te kad suosjećam s tobom. Blagosiljam te kad ti posvetim svoje vrijeme. To je blagosiljanje, a ne samo fraze. I onda idemo na to što mi dajemo, a to je onda ono spektakl. Znate, čim se pojavi spektakularnost djelovanja Duha Svetoga, tamo njega sigurno nema. Nema ga definitivno. Pogledajte što je Isus tijekom svoga zemaljskog života, što Isus radio. On je upravo radio suprotno. Nemojte razglašavati, nemojte nikome reći. Onda znate, mi danas kažemo, Isus je to namjerno rekao, jer zna kad ti kažeš čovjeku, nemoj, on kaže, ja baš hoću. Ne, Isus imao svoj razlog zašto je to rekao. Isus je sam rekao, ako ne vjerujete više mojim riječima, vjerujte onda onome što činim, vjerujte djelima. Djela koja izlaze iz mene, one imaju snagu da vas uvjere i presvjedoče. Znate, božanskome ne treba PR. Božanskome ne treba reklama. Samo božansko djelovanje je iznad ljudskih najbolji reklama. To je božansko, to je nadnaravno. To je ono na što mi nismo navikli, to je ono što te razoruža, to je ono što te prosvjedoči, to je ono što tebe uvjeri, to je ono što u tebi čini njegovo djelo. I ti se tome suprotstaviti ne možeš. Međutim, kada nemate snage, onda dolazi naša dramaturgija, tako ću baš reći. Onda moramo, znate, onako imati poseban pristup, malo pjevanja, pravljenja atmosfere, haleluje i ne znam što zazivanje, da napravimo vibracije, da svi dižu nam dlake na rukama, nogama, glavi, gdje god već ih imamo. I onda odjednom sila dolazi. I onda počinjemo ljude rušiti. Ljudi padaju. Onda što se doživio? Pujma nemam, gurno me. Znate, ja sam bio na puno ti takozvani konferencija ozdravljanja, uskrisivanja, činjenja čuda, vezanja duhova i tako dalje na cijelim gradovima i područjima.
spektaklu, spektaklu bez pokrića, bez božanskog pokrića. Znate, gdje god se tako nešto događa, znajte, evo znajte, tamo Svetog Duha nema. Duh Sveti tako ne radi. Duh Sveti radi u tebi, a Duh Sveti radi kroz tebe prema drugima. Nigdje u Svetom pismu nema zapisano da ni Isus, ni apostoli su vezali demone nad bilo kojim područjem. Oni su terali demone iz ljudi, ali ne nad gradom, ne nad regijom. Ja sam nekima rekao malo posprdno iz Upsale, Švedske, kad su bili 25 njih, pa kad smo vezali demone nad gradom Rijekom, tad sam živio tamo. Ja kam njihovom predstavniku rekao, čekaj, su vezani demoni? To, brate, sad je prilika kraljestva Božjem, sad će to, kaže, odjeknuti. A ja kam rekao, znaš što ovaj susjed radi? Kaže, šta, pa psuje svoj ženi sve po spisku. Kako to, pa demoni su vezani? Dragi moji, ništa toga, trla, baba, lan i tako dalje. Rekao, nema, nemojte, rekao, varat, zavaravati sebe i drugo oko sebe. Rekao, činite štetu i sramotite ime Božje. Znate li vi koja to hula protiv Boga? Znate li vi koje je to srozavanje Boga, pripisivanje Bogu onoga što mi činimo? I onda, Bože, zašto nema? Bože, zašto sam slab? Bože, zašto mi ne ide? Pa čovječe, ti se igraš sa mnom. Ti hoćeš imitirati moju silu. Ti hoćeš mene prezentirati nekim kakav ja nisam. Ma tko ti to dozvoljava? Ima jedna izjava u Svetom pismu, kaže, strašno je upasti u ruke Boga živoga. Ima druga izjava koja kaže da Bog ne dozvoljava da se izrugujemo njime, poigravamo njime. Znate, sve se ovo radi u nedostatku snage koju daje Duh Sveti. Nemamo je. Moramo biti produktivni. Moramo izmisliti nešto i tako dalje. Onda druga stvar, idemo sada na govore koji će škakljati uši. Ne znam, ste primijetili da je većina govora, moja Petja i ja kad imamo vremena, idemo na YouTube, pa volimo slušati razne govornike, kako se najveći broj govora svodi na to da izazove ljudske reakciju ljudskih emocija. Reakciju ljudskih emocija. Ne bi li pokrenuli ljude na neko djelovanje, neki odaziv. Znači, snaga Duha Svetoga, ako je u tebi, kroz tebe će se događati ništa drugo osim Božjih djela i Božjih djelovanja, a to je njegovo kraljestvo na djelu. Kroz ozdravljanje, hranjenje, izgon demona, uskrsivanje i činjenje dobroga. Uvijek, uvijek i uvijek. To će biti normalno i prirodno. Neće trebati spektakl, to će biti nova narav, novi čovjek, novo stvorenje kroz kojega Bog čini svojim svetim duhom svoje djelo. Ali ako toga nema, onda smo mi iskušenju nešto proizvesti. I pogledajte što se događa. Pa toliko se trudimo, pa ljudi ne zagrizu naše mamce. Pa toliko toga radimo, ne znam, oremo, kopamo, bušimo, što sve neko sve termine nećemo koristiti. Znate, nekako umirujemo sami sebe. Mi ipak nešto radimo. Pogledajte naše ljudsko, stalno se nekako usmjeravamo na to što mi radimo. Mi. A Gospod kaže, pa hoćeš ti, nema mjesta za mene. Radi u svojoj snazi, tako će ti biti. I onda kad nema ničega, ma mi ipak nešto radimo. Gospod će dati u svoje vrijeme. I onda dati ono najgore. Mi uzimamo post i molitvu, mi uzimamo vrijeme posvećenja, odvojenja od svega i onda očekujemo žetvu. Bog mora blagosloviti jer smo mi molili. Bog mora dati jer smo mi postili. Ma tko si ti, čovječe, da osuđuješ se takav stav imati prema Bogu? Jer si ti nešto napravio, Bog mora. A Bog kaže, ja baš neću. Jer ja sam taj koji osposobljava tebe. Ja sam taj koji sam učinio tebe svojim djetetom. Ja sam taj koji odlučio tebi dati svoju snagu. Ja sam taj koji sam izabrao tebe da kroz tebe činim svoje djelo, a ne da ti mene namećeš i zahtijevaš od mene što bi ti htio da ja činim. Obrnuto od onoga što čini Duh Sveti. Vrijeme da se osvijestimo, da se probudimo. I nemojmo se zavaravati. Imamo snagu Duha Svetog kada nemamo. Kakav je pokazatelj da je u nama snaga Duha Svetoga? Petar je rekao, ono što imam to ti dajem.
i ono što je iz njegovih usta izašlo. U toj riječi je bila božanska snaga koja je učinila konkretno djelo u čovjekovom životu. To je Božje djelo. Ne, brate, ide u miru. Molit ćemo se, Bog će te kad tad uzdraviti. Ljudske riječi, ljudski pristup, jer nema snage Duha Svetoga. Jer smo mi na našoj razini funkcioniramo kao djeca Božja. I zato Pavao kaže, zbog vas se, što radi, ono što kaže riječ Božja? Zbog vas se, neki prevodi kažu huli, neki kažu sramoti, neki kažu sablažnjava ime Božje. Zbog vas! Zašto zbog nas? Pa Isuse, mi činimo najbolje, pa mi se trudimo. E, to je problem. Jer tim vašim trudom dokazujete da ste prazni od mene, ispunjeni ste sobom. I onda ono svoje dajete, moje ne možete, dajete svoje, ono čime ste ispunjeni. Dragi moji, vrijeme je da se probudimo. Vrijeme je da počnemo doživljavati Božju snagu. I onda što, kako možemo znati kad je Božja snaga na djelu? Onda će se dogoditi i naravno i nadnaravno. Ljudi, nemojmo bježati od nadnaravnog, jer priroda Božje snage je nadnaravna. I nadnaravno božansko zadire u tvoje naravno, ljudsko. Događa se spoj kao kod Otca Isusa Krista. Gdje tebi onda prirodno činiti naravno i nadnaravno. S obzirom kako Bog prohtije. Prirodno, normalno. Nema posebne spektakla. Joj, moramo se odvojiti, ne znam, 5 dana postiti, moliti da dobijemo posebnu snagu. Sve ljudski, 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 ljudski. I nažalost, mi gubimo. Ljudi gube oko nas. Gospod te žalosti. A znate ko se raduje? Ko se raduje? Đavo! On se raduje. Znate zašto? Jer se ne događa ništa. Njegovo se ostvaruje. Samo vi budete takvi kakvi jeste, budete u tom stanju u kojem jeste i tako dalje. Ja se slažem s time. Vi niste opasni za mene. I ne se bavite onima koji su opasniji. Snaga, kaže, kad dođe Duh Sveti na vas, dobit ćete snagu, božansku. I onda ti je sve moguće. I onda kada izgovoriš, i onda kada pristupiš, i onda kada učiniš, to će definitivno učiniti božanski zahvat, prodor i djelovanje u životu te osobe. I onda ta izgovorena riječ neće slušatelj ostaviti ravnodušni, nego će natjerati njegov um na razmišljanje, njegovu nutrinu će pokrenuti. Jer u toj riječi je ta božanska snaga. I na kraju, Duh Sveti, to ćemo zajedno pročitati, ne morate otvarati, Ivan 16, 12 do 15 kaže sljedeće. Znači Ivan 16 kaže ovako, a kada dođe on, Duh istine, uvešće vas u svu istinu. I sad pazite što kaže. On neće govoriti sam od sebe, već će govoriti što čuje i objaviti će vam buduće. On će mene proslaviti, uzeti će ono što je moje i to objaviti vama. Sve što god Otac ima, pripada meni. Zato vam je rekoh da će uzeti od onoga što je moje i da će to objaviti vama. A Ivan 14, što kaže Isus ovdje? To vam je 14. od 12. vrsta. Kaže, zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, neki prvi kažu meni, on će činiti djela koja činim ja, činit će i veća od ovih, jer ja idem ka Otcu. I pogledajte blagoslovene obećanje. Što god me zamoli u moje ime, ja ću učiniti da se proslavi Otac. Nama je dostupno ono što je dostupno samo djeci Božoj, a to je da se dogodi sudar, spoj božanskog
u nama ljudima. Nadnaravno u nama naravnima. Nadprirodno u nama prirodnima. I onda kad te preuzme Duh Sveti, onda to božansko upravlja tobom. I onda tvoj život ima smisao. Onda se događa ono što rekao Isus: Oče, ja sam proslavio tebe, izvršivši dijelo koje si mi povjerio. Jer drugo nisam mogao ni raditi, drugačije i ne znam. Znači, dragi moj, zaključujem, nemoj se truditi imitirati Duha Svetog. Nemoj ni pokušavati. Nemoj pripisivati Duhu Svetome tvoje želje, tvoje vizije, tvoje izjave. Jer on je Duh istine. Ako mu pripišeš nešto, izdaviš da to od njega, a to se ne obistini, onda ste rekao, Duh Sveti je lagao. I tada si itekako u opasnoj zoni da huliš protiv njega. Pripisuješ božanskome svoje ljudsko. I onda kad se ne ostvari, kriviš njega, ne sebe. To je meni Duh Sveti rekao. To meni poticao od njega. Razmišljajte jako dobro da se ne uvedemo jedno opasno duhovno područje gdje možemo naučiti na sebe niz nevolja i neželjenih posljedica. Jer s Bogom se nije igrati. I dragi moji, preporučam svima nama od ovog trenutka nadalje, nemoj se zadovoljiti stanjem u kojem jesi. Nemoj pokušavati ugađati Bogu vlastitim naporima. Ako ti ne ide, reci Bože, ne ide mi. Ako ti se ne moli, reci Bože, ne moli mi se. Nema volju čitati tvoju riječ. Nema volju ići u crkvu. Nema volju činiti dobro. Jer to je tvoje unutarnje stanje, on to vidi. Priznaj mu to, rastereti sebe. Otvori put prodoru njegove milosti i Duhu Svetom u tvom životu. Priznaj mu to. On to hoće čuti. Nemojmo glumiti, nemojmo pokušavati sebe napraviti boljima nego što jesmo. Božanska snaga je nadnaravno u načini božansku u tebi i kroz tebe. Ukoliko to nije tvoj način i moj način života, onda smo mi Duha Svetoga lagano gurnu, ono što Pavao kaže na dva termina, koji kaže, žalostimo ga i gušimo ga, ne može disati, gušimo ga. Mi to radimo. A Duh Sveti je Duh ljubavi. On neće silom. Ako me ti nećeš, ja ću dati sve svoje napore uložiti da te potičem. A ako ti mene stalno guraš, ako svoje srce ispunjavaš samim sobom ili svojim, ja sve manje mjesta imam. Nema me druge nego ću morati izići iz tvoga života. I onda ćeš imati ono obličje pobožnosti, ali snage i života iznutra nema. I onda Matej 25, kad dođe ženik, mudri imaju svjetlo, ulje u svojim svjetiljkama i svjetlo svjetlo, a lude koje su lagano izgorivale Duha Svetog, davale prostora sebe onom što njima godilo, nisu ni znali da su prazne. Došao ženik, nema ulja, nema svjetla. Ajde, pomozite nam! Kasno. Neka bi nam Gospod pomogao da doživimo snagu Duha Svetog. To je njegova nakana. Kaže, kada primite, kada on dođe, onda će vam on dati snagu koja će to sposobiti da si moj svjedok. I onda će to biti popraćeno znamenjima, mojim nadnaravnim božanskim djelovanjem. I onda ćeš biti blagoslovljen ti, ali će kroz tebe biti ići teći blagoslov prema brojnima. I bit će zdravlja, bit će sitosti, bit će zadovoljstva, bit će spašenosti, bit će radosti, bit će svega onoga što Duh Sveti čini. Neka je hvala Bogu i neka ova riječ nas potakne da ne umišljamo da imamo ako nemamo. Jer možeš dati samo ono što imaš. Ili ljudsko, ili božansko. Izaberi. Amen. Gospodine, predivan si i predobar si. Možemo samo, Gospodine, razmišljati o tebi na našoj ljudskoj razini. Možemo izgovarati riječi glede tebe i o tebi one koje su nam dostupne, ali ti si daleko više od toga. O Gospode, molim te, pomozi svima nama da se suočimo sa našim vlastitim unutarnjim stanjem, da imamo snagu priznati tebi, Bože, i voljnost priznati tebi svoje naše unutarnje stanje, ako ti sam vidiš što je u nama.
I daj, Gospodine, da se u nama dogodi takav stav da Tvoje djelo se u nama i kroz nas odvija i čini Tvojim svetim duhom. Daj Bože da mi doživljavamo Tvoje djelovanje, ispunjavanje sebe Tvojim duhom. Da doživljavamo tu nadnaravnu Tvoju snagu u našim životima, da sa lakoćom, Gospodine, usmrćujemo vlastitu grešnu narav, da vladamo sobom i da prirodno činimo ono što je ugodno Tebi, da prirodno činimo ono što slavi Tebe, ono što je Tvoje djelo. I da se veselimo, Gospodine, jer to utječe na ljudske živote, to osvaja ljudska srca. O Bože, pomozi nam da dođemo u takvo stanje pred Tobom i da se to dogodi u svakom od nas. I da na kraju opet se slaviš Ti i samo Ti i slava Tebi u Tvoje ime, ime Isus. Amen. Dok pijamo pjesmu, po dobrom običaju dorivat ćemo kolektu. Just